Tako da nadam se da ćemo moć od danas ići puno brže nego što je to do sad bilo. Odazvali našem pozivu za potpis ugovora o osnivanju prava građenja između grada Svete Nedelje i poduzeća Rimac automobili. I domaćine, s nama su gospodin Davor Naži, saborski zastupnik. Ja sam mislio da država odnijela pečat. Se upoznali preko te ideje, davno prije nego što je Darija postao gradonačelnik i krenuli tada već razgovarati jer Dario je sa ekipom skupa pokrenuo inicijativu da očiste dvorac, da ga sačuvaju, da ga urede, maknu žbunje. I tako sam zapravo uopće i vidio taj dvorac jer prije sve to bilo zaraslo, Dario je skupa sa svojim prijateljima to očistio. Još prije, godinama prije što je postao gradonačelnik, prije što si ušao u politiku. I odmah smo klikli, tu smo negdje generacija. Dario je inženjer elektrotehnike iz Safera, bio inženjer u Ericssonu, pa smo brzo našli zajednički jezik. Sad, nakon te početne ideje, mislim, potpuno je različita bila perspektiva tada i danas. Tad kad sam krenuo sa tom idejom smo bili možda 15 zaposlenih u Rimac automobilima, tek smo krenuli. Mislio sam možda će nam trebati neka mala zgradica da sklapamo aute tamo. Evo danas smo 1000 zaposlenika i širimo se brže nego što sam tad mislio, srećom. I prerasli smo jednostavno one kapacitete koje imamo. Tu u Svetoj Nedelji smo na jedno 6 zgrada. Imamo u Velikom Trgovišću pogon, u Zagrebu na Jankomiru imamo ured sa 400 zaposlenika, imamo u Splitu, u Osijeku, u Sloveniji, u Engleskoj, otvaramo još u drugim zemljama. I jako smo raštrkani. Jednostavno, u Hrvatskoj ne postoji velika industrija, ne postoji puno industrijskih zgrada i mi smo se stvarno mučili da nađemo adekvatne prostore i ne biste vjerovali šta sam se prošao, koje sam sve zgrade prošao. Toliko smo išli daleko, ne znam, gledao sam Gredelj, čak i bivšu zgradu Plesa, to jest bivši terminal, stari terminal aerodromski. Jednostavno nismo mogli naći adekvatnu lokaciju, odlučili smo se graditi naš vlastiti kampus. Ali zbog toga što se to otegnulo smo morali naći neka među rješenja, pa tako imamo tu lokaciju u Trgovišću. Sad smo nedavno najavili još jednu dodatnu zgradu u Jankomiru, tamo gdje je prije bio Pevec. To je sve samo krpa na zakrpu dok ne izgradimo svoj vlastiti kampus. Kampus nam je prijeko potreban, to nije samo nešto što je lijepo i funkcionalno, nego bez toga ne možemo preživjeti, širit se, jer imamo velike planove, a za te velike planove trebamo puno prostora. Naravno, taj prostor ima neke svoje zahtjeve minimalne u smislu proizvodnje, logistike, broja zaposlenih itd. Ali smo htjeli da to bude isto nešto posebno. Ne samo posebno u Hrvatskoj, ne samo posebno u autoindustriji, nego stvarno, ja mislim, na svjetskom nivou nešto posebno. Ja sam imao sreće da sam puno firmi vidio njihova sjedišta, njihove razvojne centre itd. Od autoindustrije do IT industrije itd. Mislim, od, ne znam, Google kampusa, sjedišta Porsche, Mercedes, Audi itd. Ali nigdje nisam vidio nešto slično kao što mi planiramo i ova lokacija nam zapravo to omogućuje jer je odmah ispred Zagreba, u lijepoj okolini, u prirodi i to smo htjeli spojiti, da visoka tehnologija koju razvijamo tamo je spojena sa prirodom, da je potpunosti otvoreno, vjerojatno će biti jedini takav objekt da je otvoren za javnost, da javnost može doći. Ali je zapravo sve krađeno oko zaposlenika, da zaposlenik ima najbolje moguće uvjete. Pozdravljam prvenstveno ovog gospodina zbog kojeg smo danas ovdje, tu gospodina Matu Rimca iz Rimac automobila. Pozdravljam gospodina meni desna, gospodina Davora Nađija, saborskog zastupnika. Pozdravljam gospodina tajnika kabineta, gospodina Gorana Gotova, svoju zamjenicu Mariju Kršak, ljude koji možda nisu često pred medijima, ali jako su puno odradili, pogotovo za ovaj projekt, onaj nevidljivi dio papirnati, to je gospodin Mario Bogić, jedan manji obim, evo gospodin Tomislav Knez. Prvenstveno, ova tu priča ima čak evo, jednu tamnu i vrlo lijepu povijest. Mogu početi s jednom osobnom notom.
2014. godine, kada je gospodin Rimac objavio na Facebooku da ima san, meni je taj screenshot proslijedila moja tadašnja cura, danas žena, i rekla mi je, vidi, naš dobar susjed, jedan zaista dobar dečko hoće nešto graditi oko dvorca. Isti dan sam se javio gospodinu Rimcu, on me nazvao u roku, koliko je bilo, 10-15 minuta, i isti dan smo se našli. Znači, čovjek je bio proaktivan od prvog momenta kako smo se upoznali. Prošli smo dvorac, prošli smo okolicu, tada su ideje možda bile malo različitije nego što su danas, ali vidite koliko mora proći vremena, nažalost, u Hrvatskoj da se od jednog sna dođe do realizacije. 2017. godine smo uspješno pobjedili na izborima. 2017. godine smo uspješno pobjedili na izborima i od tada praktički smo htjeli tu jedan, taj jedan san i tu jednu investiciju, naravno, privesti kraj. Bilo je tu puno borbe, bilo je tu puno čak i nekih kamena spoticanja što se tiče državne administracije, no tu se moram zahvaliti, evo, prvenstveno svojim zamjenicima, gospodinu Davoru Nađiju, koji je trenutno u Saboru, gospođi Pršak, ali prvenstveno, evo, gospodinu Mariju Bogiću, koji je to fino, možemo reći, obradio, koji je zaista gledao da to zaista bude pravno ispravno, i na koncu samo finishingu, evo, gospodinu Gotalu, koji ćete vidjeti da je vrlo simpatičan i susretljiv čovjek, i mogu reći da je tu zaista puno pomoglo, jedan dio Hrvatske. Ja mislim da ne gledamo svaki dan investicije koje su veće od 1,5 milijardi kuna i koje će otvoriti jednu perspektivu za sve buduće naraštaje. Ovaj današnji potpis ugovora je tek početak jedne velike stvari, jednoga možemo reći čak i novog početka, ne samo za Svetu Nedjelju, nego i za cijelu Hrvatsku, i definitivno više nećemo biti poznati samo u Hrvatskoj, nego zaista i u cijelom svijetu.